Poštovani čitatelji portala Javno Ba, nalazimo se u sjedištu udruge Zaboravljeni branitelji ovdje u Ljubuškom. Udruga koja je zaživjela negdje u trećem mjesecu ove godine, čini mi se, je li to tako, precizirat će nam sam tajnik udruge, gospodin Frano Hrstić. Frano, pozdravljamo vas. Pozdravljam vas, dobar dan, prisutno. Evo, rekao sam u trećem mjesecu, čini mi se da je udruga zaživjela, je li tako? U trećem mjesecu je i mi, kako smo kontali s početka, da će nas biti malo nas, 50-ak. Ali kad smo objavili na portalu, tu se ko požar širio. Da, sjećam se onog prvog sastanka tamo u područnoj osnovnoj školi u Grabu, je li tako? Bili ste i naša ekipa i tada nazočila tom prvom sastanku. Nakon kojega se sve pokrenulo na neki način, osnovalo se nešto novih podružnica, sjedište udruge, znači ovdje u Ljubuškom. Možete nam reći što se dalje događalo, kakve su aktivnosti bile, gdje su se još osnovale na novo podružnice vaše udruge? Pa osnovali su podružnice Široki, Grude, Posušje i imamo plan još ovdje u Ljubuškom, samo nismo imali vremena. A sad, pošto se faza registracije na državnom nivou čitavog BiH i na već smo osnovali podružnicu u Čapljini, sad će sljedeća nedjelja biti u Livnu, pa ćemo u nedjelju sad 6. listopada. Ja. Pa vjerojatno i zadnja nedjelja u Jajcu, jedan ćemo ići polako Kupres, Tomislav, sve grada. Znači, dosta dobro se širite za ovo kratko vrijeme, jer ima tu dosta posla, osnova toliko novih podružnica, nije to tako baš jednostavan posao kao što se nekima možda čini, jer... Pa ima, mi faktički radimo non stop. Koliko sada trenutno udruga ima članova, koliko ovdje je vaša podružnica u Ljubuškom kao središte udruge, koliko sve ukupno imate li te podatke, sve skupa, znači podružnice imaju članova? Pa ima nas, sad trenutno bilo nas 700 u ovoj županiji, ali imamo još, nismo sve podatke unijeli, ima znači, još... samo županija Zapadno-Hercegovačka? Ja, ima i preko 1000. Sorry. A u BiH, sa što nas ljudi javljaju, mi smo još došli do svih javnih glasila, mada nam izlaze svi u susret i on to nešto mitiraju i tako. Ima nas, prišli smo 4-5 tisuća. Mnoge ljude zanima, evo i nama su se javljali nakon objave tih pojedinih tekstova, ljude zanima je li to čisto udruga proizišla iz reda hrvatskog naroda, odnosno HVO-a i ostalih vojnih komponenti iz hrvatskog naroda, ili je to ipak udruga na razini čitave Bosne i Hercegovine u koju se mogu uključiti ljudi bez obzira na nacionalnost, vjeroispovijest i tako da. Pa ona je proizišla, reći sad od nas nekoliko entuzijazista, ali sad iđemo na četav nivo jer ima svak zaboravljeni ljudi. Da, svi su zainteresirani. U svim komponentama i svi su zainteresirani. Iako im paše ovaj naš status program, da. Oni će, mada u ovim ostalim gradovima, osim Zapadno-Hercegovačke županije, su miješani. A ima i kod nas i ljudi drugih nacionalnih. Ja, samo nema i puno, ali ovo koliko ima, da, ima i... Uglavnom i oni su dobrodošli u udrugu. Dobro je da vas pitam što konkretno ova udruga može na koji način pomoći samim ljudima, zaboravljenim braniteljima. To su znači branitelji koji nisu do sada ostvarili nikakva svoja braniteljska prava. Što vi po tom pitanju ste do sada uradili i što dalje planirate uraditi? Pa mi imamo samo dva cilja. Svako ko je učesnik bio u ratu, da ima socijalno osiguranje, to zdravstveno, i ratni dodatak. Prema broju dana kako je ko bija i šta je bija. I bili smo na razgovoru i sa ministrom, Elezom primit će nas i vlada, i visoki predstavnik, svi će nas primiti. I čak smo dobili neke sugestije da mi pokušamo zakon praviti. Što vam je rekao gospodin Helez, jeste li vi osobno bili na tom sastanku? Jes. Što vam je on rekao? Pa ona je rekao da pokušamo, on će nam dati i pravnike i
pravničke savjete i svoj stručni tim, ali ako mi imamo pravnika da pokušamo napraviti neki nacrt zakona kako mi to smatramo. A da je to za nas malo komplicirano, ali pokušat ćemo što mi mogu, nema pa nek ispravljaju, nek rade što treba, ide će nam predloži na vladu. Evo, hrvatska komponenta u Bosni i Hercegovini, vojna komponenta, kada ste spomenuli ime ministra Zukana Heleza, nije najzadovoljnija zadnjih mjeseci njegovim samim radom, pa jeste li možda vi skeptični s te strane da bi se i vama puno toga moglo obećati, a da na kraju toga ne bude ništa, ili ako bude, da to bude nešto vrlo malo? Pa što se nas tiče, ne, u biti nemate što izgubiti, jer mi nemamo što izgubiti, da. A što se nas tiče, kako je s nami priča, ostavi je onako korektan dojam. Korektan dojam. Jeste li imali možda razgovore sa županijskim ministrom Mladenom Begićem i s drugim dužnosnicima iz reda hrvatskog naroda za koje smatrate da bi vam mogli biti pri ruci, pri znači pronalaženju nekog načina rješavanja vašeg statusa? Pa jesmo, bili smo i sa predsjednikom skupštine i s ministrom, predsjednikom zdravstvenim, ministrom zdravstva. Što su vam ljudi ovdje iz Županije Zapadnohercegovačke rekli? Pa faktički svi su tu negdje na našoj strani. Samo konkretni pomakaj. Svi imaju finu riječ, ali izostaje realizacija. Još nema. U Sarajevo su saznali da ovo zdravstveno osiguranje je po županijama. Da. I mi sad nastojimo, razgovaramo s njima i razgovarat ćemo i sa predsjednikom županije i skupštine i svima, kada oni budu prvi koji u BiH koji će donijeti taj zakon. Ponam, ja mislim da nema po ovoj cifri od nas 1000 nešto, da i nema možda stotinja koji nemaju tog zdravstvenog osiguranja. I to bi se moglo jednim potezom vlade rešiti. Nam ministar kaže da mi skupljamo to, da vidimo ko je, šta je, di, ali ne, mogu donijeti zakon, da taj zakon bude, ajmo reći, svi branitelji imaju pravo na to, da dostave ovo, ono, ili ako izgube, novi koji imaju, ako izgube, da imaju pravo na to, i to nije po nama jednaka velika stavka. Dobro, evo, sljedeća je godina izborna, pa vjerojatno će se sami političari malo trgnuti i nastojati svi redom da vas pridobiju na svoju stranu, odnosno pokušaju pridobiti, jer ja znam, istinske branitelje nije tako lako pridobiti kao što neki misle da je, pa očekujete li vi malo više tih razgovora s političarima, što ovdje sa županijske razine vlasti, što sa viših razina vlasti? Pa mi mislimo da bi to najkorektnije bilo da se donese taj zakon, što mi tražimo. I da bi to bilo jedno rešeno za svakoga. Jer nam političari možda mogli izgodnije živjeti nikoga baš, onda bi oni se već mogli stranački nadmudrivati. Kod vas znači ovdje nemate stranačke neke stege, da neka stranka možda ima nadzor nad vama, jer kako sam razumio iz dosadašnjih razgovora i s vama i s drugim vašim kolegama, tu su znači ljudi, ono što se kaže, koji su pripadnici ili sljedbenici, simpatizeri raznoraznih političkih strana. Pa mi nikomu ne govorimo koja je strana. Da, svi su dobrodošli, kao što ste rekli. Samo je zaboravljeno ili nije, to nas zanima. I ova dva naša predloga da unesu u zakon i to dobijem. Da, ali evo, jedna činjenica vam ne ide nikako na ruku, spoznaja da se već postojećim korisnicima braniteljskih prava u Federaciji Bosne i Hercegovine smanjuju te mirovine, invalidnine, njihova primanja. Jel vas s te strane, kad sve to gledate, na jedan način možda i strah da ćete i vi ostati, da će ovo na kraju biti samo uzaludan pokušaj? Pa nije na strah ništa. Da, to mi nemamo, ajmo reći, u našem vidu, niti to nas baš sa puno ni ne zanima. To smanjenje, dodavanje ili sve to. To nam je najkorektnije da ovaj zakon donesu. To šta će biti s ovim udarom, mi nikoga ne diramo, vjerojatno neće niko ni nas. A to bilo je Božije i ljudsko, da svi ljudi to dobiju što mi tražimo. Tako je. Ništa, evo, mi vam želimo
puno sreće u vašoj daljnoj borbi, jer sreća će vam također sigurno trebati u svemu tome, a isto tako pozivamo sve mjerodavne političke institucije u ovoj državi da iziđu u susret koliko je to uistinu moguće ovoj populaciji, jer riječ je o ljudima koji su, neću reći sada 100%, ali sigurno jednim velikim dijelom stvarno bili sudionici rata, koji su zaslužili, kako gospodin Hrstić reče, bar ta neka minimalna osnovna prava koja imaju ostali korisnici svih tih primanja. Pa evo, na kraju, ne znam, još vi imate li neku poruku, nešto da kažete? Pa pozivamo sve zaboravljene branitelje koji su bili u ovom ratu da se učlane u našu udrugu, to je ništa ne treba nego kopije osobne i ovjerena u općini, bez obzira koje nacije i vjere bili, samo da su učesnici rata.